A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina wa nabiyyina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pred nastupajuće dane mjeseca Ramazana, Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme govorio bi svojim ashabima, a samim tim i svim svojim sljedbenicima do kojih će doći ove riječi sljedeći. O ljudi, približio vam je se častan mjesec, mjesec blagoslova, sreće i napretka, mjesec u kome je noć Lejletul Kadr koja je vrijednija od 1000 mjeseci. Allah vam naređuje da njegove dane postite, a njegove noći da provodite u dobrovoljnom ibadetu. Ko obavi farz u mjesecu Ramazanu, kao da je obavio 70 farzova izvan mjeseca Ramazana, a ko u mjesecu Ramazanu obavi dobrovoljno djelo na filu, kao da je obavio farz izvan mjeseca Ramazana. Mjesec Ramazan je, kaže dalje Allahov poslanik alejhi selam, mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. Dalje kaže Allahov poslanik alejhi selam u ovome hadisu da je to mjesec međusobnog potpomaganja i jačanja muslimana. To je mjesec u kome se opskrba i prihodi i bereket vjerniku povećavaju. Na kraju ovoga hadisa Allahov poslanik alejhi selam kaže: ko pripremi iftar postaču imaće nagradu kao da je roba oslobodio i kao da je i sam postio, odnosno u značenju ovih posljednjih riječi imaće nagradu kao i sam postač, bez da će se postaču umanjivati išta. Cijenjeni pratioci platforme Islam Edu, nalazimo se na početku mjeseca Ramazana i ovaj hadis kojeg smo citirali jedna je od najboljih poruka sa kojom se možemo susresti na samome početku mjeseca Ramazana. Ovaj hadis kojeg smo čuli, koji je do nas prenešen vjerodostojnim putem, kao da ga govori i sam poslanik alejhi selam kada ga čitamo, odnosno kada ga slušamo. U ovome hadisu Allahov poslanik alejhi selam istakao je nekoliko detalja koji su važni za svakog postača i kojima se svaki postač treba okrenuti. Na samome početku Allahov poslanik alejhi selam u ovome hadisu upoznaje nas sa mjesecom Ramazanom kazavši da je to mjesec blagoslova, sreće i napretka za svakog vjernika. I svaki vjernik to zna, možda ne zna dočarati svojim riječima, to ushićenje i ljepotu koju Ramazan sa sobom nosi dok čovjek posti ili dok njegove noći provodi u ibadetu. Nadalje, Allahov poslanik alejhi selam nas upoznaje da se u ovome mjesecu, u mjesecu Ramazanu, krije noć u njegovoj posljednjoj trećini Lejletul Kadr, o kojoj će na ovoj platformi biti posebno govora, pa s tim u vezi ne želimo oduzimati vrijeme onima koji će govoriti o njoj na poseban način. Također, Božji poslanik alejhi selam nas upozorava i kaže da onaj ko obavi farz u ovome mjesecu kao da je obavio 70 farzova izvan ovoga mjeseca, što dodatno ukazuje na blagodat ovog mjeseca, a onaj ko obavi na filu u ovome mjesecu kao da je obavio farz u nekom drugom mjesecu. Ovo znači da se vjernik posebno treba potruditi oko obavljanja farzova, mislivši pritome na namaz, i oko obavljanja sunneta, odnosno na fila koji su propisani svakodnevno ili koji su propisani samo u Ramazanu, kao što je teravija, pa ćemo se to shodno poslanikovim alejhi selam riječima tretirati kao da je obavio farz u nekom drugom mjesecu, a obaviti farz inače znači obaviti najbolje djelo koje je uzvišeni Allah propisao. Božji poslanik alejhi selam kaže: naređeno vam je, Allah vam je naredio da njegove dane, dani mjeseca Ramazana postite. S tim u vezi svaki punoljetan, pametan musliman i muslimanka koji su pritom zdravi, koji imaju uslove da poste, trebaju se prevashodno okrenuti postu mjesecu Ramazana, nastojeći da isposte svaki njegov dan, jer ovo nije dobrovoljni post, ovo je naredba koju uzvišeni Allah stavlja pred one koji su naredbama zaduženi. Isto tako, Allahov poslanik alejhi selam kaže: njegove noći, noći mjeseca Ramazana provodite u dobrovoljnom ibadetu. To prije svega znači klanjajte teravije, a poslije toga znači zikrite,
učite Kur'an onoliko koliko možete, a i vaš odmor u mjesecu Ramazanu je ibadet. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme, ukazujući dalje u ovome hadisu na važnosti ovoga mjeseca, između ostalog je rekao da je to mjesec strpljivosti, a nagrada za strpljivost je džennet. Zašto je mjesec Ramazan mjesec sabura, odnosno strpljivosti? Zato što je post u svojoj suštini strpljivost. A šta to znači? Šta je post? Post je čovjekova želja, čovjekovo htjenje, čovjekova volja da u obilju hrane koje mu je Allah dao, u obilju vode koju nam je Allah darovao u ovoj našoj zemlji, da se od svega toga čovjek sustegne i da kaže ne, danas postim, danas se odričem toga u ime onoga koji mi je to dao. Dalje, Allahov poslanik alejhi selam, ukazujući muslimanima indirektno šta trebaju da čine u toku mjeseca Ramazana, kazao je i sljedeće: ko pripremi iftar postaču, ko ponudi svojim iftarom drugog postača, imat će nagradu kao da je roba oslobodio i bit će mu oprošteni manji grijesi zbog tog iftara, a u drugim hadisima se kaže imat će nagradu kao i sam postač, bez da će se postaču umanjiti išta od njegove nagrade. Ovo je izvrsna prilika, draga braćo i cijenjene sestre, da svojim iftarima pomognemo, ponudimo one koji se nalaze u našem komšiluku. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve selleme je govorio o svome vrlom i čuvenom ashabu Ebu Zeru: o Ebu Zer, kada kuhaš čorbu, dospi malo više vode kako bi njome ponudio i svoga komšiju. Cijenjena braćo i cijenjene sestre, želeći da vam mjesec Ramazan protekne u dobru, u zdravlju i u rahatluku, čestitam vam nastupajući mjesec Ramazan i moleći Allaha dželle šanuhu da od svih nabrojanih dijela koja su spomenuta u ovome hadisu, da ih shodno svojim mogućnostima i učinimo. Selam alejkum.